Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Na svečanom otvorenju Centra za volontere i mlade Gradskog društva Crvenog križa Zagreb, Našička ulica broj 4 postala je epicentar podrške volonterskom radu i angažmanu mladih u Zagrebu. Gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević, zajedno sa zamjenicima Danijelom Dolenec i Lukom Korlajetom, prisustvovao je ovom važnom događaju. Novi centar predstavlja važan korak u razvoju volonterstva i podrške mladima u Zagrebu, a Gradsko društvo Crvenog križa Zagreb ističe svoju posvećenost stvaranju prostora gdje će volonteri i mladi moći nesmetano raditi i sudjelovati u različitim programima. Koliko je volonterstvo važno, ono je čak utkano i u Zakon o Hrvatskom Crvenom križu, te jedno od temeljnih vrijednosti, odnosno razvoj volonterstva je jedno od temeljnih vrijednosti Crvenog križa u Republici Hrvatskoj i od 1878. godine koliko egzistira Gradsko društvo u Zagrebu, volonteri su neizostavan dio našeg djelovanja. Koliko su važni pokazalo se u krizama kojih smo nažalost isuviše bili svjedoci unazad za zadnjih 10 godina, a evo i sam gradonačelnik može potvrditi kolika je bila vrijednost volontera na potresu na Banovini gdje je osobno sudjelovao. Bez njih gotovo ništa ne bi bilo moguće napraviti, bez njih unesrećeni ljudi ne bi dobili pomoć na vrijeme i tu je snaga tog volontiranja, volonterstva i kao što vani kaže natpis, volonteri nisu besplatni jer su bezvrijedni, nego su neprocjenjivi, upravo njihovo djelovanje je neprocjenjivo. S obzirom na velik broj volontera koji redovito dolaze u Crveni križ, osiguravanje prostora prilagođenog njihovim potrebama postalo je nužno, kako bi se osigurala učinkovita suradnja i podrška onima kojima je pomoć najpotrebnija. Otvorenje Centra za volontere i mlade predstavlja važan korak u jačanju zajednice i poticanju solidarnosti među građanima, te je izraz podrške lokalne uprave prema aktivnostima i inicijativama koje promiču humanitarne vrijednosti i volonterski rad. Ja sam najstariji volonter ovdje. Postao sam volonter kad sam diplomirao medicinu 68. godine i od tad sam hiperaktivni volonter Hrvatskog Crvenog križa. Znači do danas. Zašto je, neću vam sad govoriti o projektima, o programima, zašto je za nas krucijalno važno, egzistencijski važno, poštivati mlade i volontere. Jer apsolutno od njima ovisi sve. Prvo, i mladi i volonteri, oni u svojim aktivnostima ništa ne rade za sebe. Oni sve što rade, rade za druge. Znači, oni ništa ne uzimaju, ne traže, oni daju. Ovaj događaj simbolizira suradnju između grada Zagreba i Gradskog društva Crvenog križa Zagreb u stvaranju boljih uvjeta za sve građane, posebno one u potrebi. Prije nego što sam postao gradonačelnik, sam i osobno volontirao zapravo na neki način suradnju sa Crvenim križom u Glini, a kad je bio taj potres na Baniji, mislim sam tjedan dana negdje proveo sa zaposlenicima Crvenog križa u Glini i doista jedno jako bitno meni iskustvo i doista su to bili nevjerojatno požrtvovni ljudi i stvarno im skinem kapu. I doista Gradsko Crveno križa, čuli ste, ali općenito je Crveni križ na razini Hrvatske, rade brojne aktivnosti kojima pomažu građanima u nevolji. Te nevolje dolaze, nažalost, u različitim i brojnim oblicima. Nadam se da će ih u budućnosti biti što manje, međutim, sigurno je da na to trebamo biti spremni i Crveni križ je već simbol i pojam zapravo znaka gdje se pruža pomoć. Otvorenje Centra za volontere i mlade predstavlja značajan korak u razvoju volonterske zajednice i podršci mladima u Zagrebu. Ovaj novi prostor pruža mogućnost za neometan rad volontera i mladih, te simbol angažmana lokalne uprave u promicanju humanitarnih vrijednosti i solidarnosti među građanima. Na zagrebačkom Trgu bana Josipa Jelačića obilježen je Dan Narcisa. Ovoj akciji priključio se i zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, a cilj je podizanje svijesti o važnosti ranog otkrivanja raka dojke i redovitog odlaska na preventivne preglede. Inicijativu je organizirala Hrvatska liga protiv raka, Grad Zagreb i Hrvatski zavod za javno zdravstvo.
U sklopu 28. po redu dana Narcisa, brojni su Zagrepčani imali priliku razgovarati s liječnicima te saznati sve najnovije informacije o prevenciji i liječenju raka dojke. Na važnost ove akcije ukazao je i zagrebački gradonačelnik. Grad Zagreb organizira dan Narcisa kojim želi zapravo senzibilizirati javnost za problem karcinoma dojke kod žena iz perspektive toga da je bitno raditi preventivne preglede. I moram reći da ta akcija sada daje određene rezultate jer se smanjila smrtnost žena od karcinoma dojke. Isto tako kad gledamo karcinome kod žena, više nije karcinom dojke na prvom mjestu što se tiče smrtnosti žena, nego je pao na treće mjesto. Cilj ove akcije je podizanje društvene svijesti o važnosti preventivnih pregleda u svrhu ranog otkrivanja raka dojke te smanjenja smrtnosti. Hrvatski zavod za javno zdravstvo isto tako provodi određene mjere u cilju prevencije. Ono što Hrvatski zavod za javno zdravstvo plaća jesu pregledi za žene od 50 do 65 godina, a mi smo uveli naš standard da plaćamo i preglede od 40 do 50 godina za mlađe žene, koje smatra se da su manje rizične, ali i dalje postoji određeni rizik, a s druge strane i za starije žene, 69 godina. Tako da i za starije i za mlađe žene su proširili taj obuhvat. Na važnost prevencije raka dojke nastoji se ukazati i simboličnom humanitarnom podjelom Narcisa građanima, a za prethodno naručene žene organiziran je i mamografski pregled u mobilnom mamografu. Provode se i drugi oblici akcija. Ono što je isto tako bitno da u sklopu ovih akcija Štampar u kvartu zajedno sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo Andrija Štampar imamo i mobilni mamograf kojima onda žene mogu napraviti preglede kada dođemo sa mobilnim mamografom sa tim akcijama u kvartove. To smo uveli prvi puta prošle godine. Jako su dobro posjećene te akcije, ne samo vezano za mobilnu mamografiju, nego naravno i za različite i mjerenje šećera u krvi i neke druge savjetovalište vezano za nutricionizam, vezano za kretanje itd. Tako da ćemo to i raditi, evo, tu akciju i dalje. Inicijativu provodi Hrvatska liga protiv raka, Grad Zagreb i Hrvatski zavod za javno zdravstvo u suorganizaciji s Nastavnim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, Gradskim društvom Crvenog križa Zagreb te uz podršku partnera. Gradonačelnik je naglasio da su se akciji odazvale žene, ali i muškarci. Uglavnom su žene kupovale, ali bilo je i muškarca koji kupuju, to je isto tako jako lijepo, moram reći. Evo, svi su jako dobro raspoloženi, svi već znaju o toj akciji, svi ništa im se ne treba objašnjavati jer to je sad već stvarno 28 godina jedna lijepa tradicija i već uopće na spomen dana Narcisa svi znaju zapravo o čemu se radi. Tako da samo dođu, kupe i uglavnom naravno doniraju. Znači nikad ne kupe samo Narcis za cijenu koliko košta, nego uvijek ostaje više jer je poanta u humanitarne akcije u donaciji. Onkologinja, radioterapeutkinja Ljerka Eljuga pojasnila nam je na koji se način može prevenirati ova bolest. Promijeniti koliko je možemo način života, uključujući naravno prehranu, onaj omržena zapravo riječ stres kojega svi proživljavamo u poslu, u životu i u obitelji. Dakle, to je cilj ovih preventivnih programa. Danom Narcisa ukazuje se na važnost prevencije raka dojke, a cilj je potaknuti brojne pojedince da obave mamografski pregled, jer je ova bolest, ako se otkrije u početnoj fazi, izlječiva. Most je u Kutini održao konferenciju za novinare o temi koja je ponovno aktualizirana u tom moslavačkom gradu u posljednjih mjesec dana. Riječ je o mogućoj gradnji spalionice u gradskoj industrijsko-logističkoj zoni, gdje grad prodaje poveću parcelu za čiju se kupnju na natječaju ponovno javila i tvrtka Eko Reci Park. Most iz konferencije uputio bezrezervnu podršku inicijativi Ne spalionici u Kutini, istaknuši da će tu temu podignuti na nacionalnu razinu kako bi se ta štetna investicija za Kuntičane spriječila. Kutini ne treba nikakav novi zagađivač, pogotovo ne spalionica ili kako je čelnici Kutine nazivaju kogeneracijsko postrojenje. Razlog je što je kvaliteta zraka tu i onako poprilično loša, istaknuto je između ostalog na konferenciji za medije koju su održali predstavnici Mosta. Saborski zastupnik Zvonimir Troskot i županijske vijećnice u Skupštini Sisačko-moslavačke županije Ljiljana Lamperte, Luca Gašpar Šako. Gradonačelnik Kutine, gospodin Zlatko Babić, izaziva zabrinutost i podjele u Kutini jer stalno izjavljuje da je Eko Reci Park odustao od gradnje
spalionice u Kutini, što nije točno. To su nam potvrdili, evo, gospodin Krešimir Endeli, da su u stalnom kontaktu i dogovorima. Sve radi ispod stola, znači nema transparentnosti projekta, nema transparentnosti gradonačelnika, lokalne vlasti, kao ni županijske. Građani znaju kako već udišu, kakav zrak udišu u Kutini, nije nimalo dobro. Mi ne smijemo dopustiti da naša ovako lijepa županija uopće postane predmet razgovora za odlaganje bilo kakvog otpada i bilo kakvih spalionica. Županijske vijećnice Lampert i Gašpar Šako podsjetile su da je tvrtka Ekorecipark zapravo tvrtka kćer PPD-a čiji je vlasnik Pavao Vojnovac. Jako je zabrinjavajuće da takav jedan, ajmo reći, ulagač upitnog poslovanja uopće dođe na područje Kutine, jer znamo da porobljava cijelu Hrvatsku. Naravno da je ova tema interesantna Mostu i na nacionalnoj razini, istaknuo je ovom prigodom saborski zastupnik Zvonimir Troskot. To je suštinska borba protiv tajkunizacije hrvatskog gospodarstva, jer je u našem programu stoji da mi želimo Hrvatsku koja je slobodna od raznih Vujnovaca, od raznih Rendelija, od raznih ljudi koji stoje iza takvih korporacija, koji bi iskorištavali ovakve lokalne politike i gradili postrojenja na kojim bi onda zarađivali. Troskot je naveo da su u zapadnoj Europi, konkretno u Kopenhagenu, došli do podatka da jednom takvom postrojenju nikako nije mjesto u gradu. Ne postoji takvi filteri koji na nano česticama mogu spriječiti, dakle, spaljeni teški metal koji može dovesti do oboljenja od raka i tako dalje. Grad ne bi smio ići protiv volje građana, dodao je Troskot. Ako su ljudi potpisali, ako su napravili inicijativu, ako su se izrazili da to ne želi, onda se gradonačelnik ne može ponašati kao da šuti zaliven, nego mora izaći pred svoje građane i reći: ispoštovat ćemo vašu volju. Podržavamo svim srcem inicijativu, dizat ćemo to na nacionalnu razinu, dakle reći ćemo ne spalionici u Kutini, reći ćemo ne Vujnovcu, reći ćemo ne Rendeliju i svima ostalima koji na sudbinama naših ljudi, a to su pokazali već, žele zarađivati profite. Dajemo podršku, dakle, svim našim ljudima ovdje. Niste sami i mi ćemo biti vaš glas ne samo u Saboru, nego diljem cijele Hrvatske. To ne smijemo dopustiti. Moramo se ujediniti bez obzira na boje, opredjeljenja, bilo šta. Mi moramo stati zajedno jedni uz druge i poslati snažnu poruku ne spalionici u Kutini. Na pitanje zašto se Most sada u oči izbora za Hrvatski sabor aktivnije uključio u problem oko moguće spalionice u Kutini, Troskot je istaknuo. Naša pretpostavka, i zato je to povezanost i zato jesmo danas, da bi se velika količina smeća također prevozila iz Zagreba i palila u Kutini. Troskot je dodao i to da trenutni potezi kutinske vlasti idu u tom smjeru da se sporno zemljište proda Ekoreciparku. To svakako treba spriječiti unatoč činjenici što bi ta transakcija Kutini donijela veće prihode, no s druge strane će negativno utjecati na zdravlje Kutinčana, zaključio je Troskot. Na kraju nije želio ni komentirati hoće li on biti nositelj Mostove liste za 7. izbornu jedinicu kojoj pripada i Kutina. Nemojmo zaboraviti da smo se mi lokalno borili za naše teme. Nije to samo nacionalna tema i da sve što smo i govorili u Saboru i tako dalje, da smo itekako u dosluhu sa ljudima koji se lokalno bore za naše ljude. Dolazili smo u Sisačko-moslavačku županiju prije svega zbog potresa, dolazili smo i u Kutinu ovdje i zbog migranata i zbog ostalih tema, dolazili smo i u ostale dijelove i osoba koja će voditi 7. izbornu jedinicu nije nepoznata u ovom kraju. Neće biti voditelj 7. izborne jedinice netko ko nije bio u 7. izbornoj jedinici. Kako bi se podigla društvena svijest o važnosti preventivnih pregleda u svrhu ranog otkrivanja raka dojke, neuropsihijatrijska bolnica dr. Ivan Barbot iz Popovače ponovno se uključila u akciju Dan Narcisa. Tom prigodom Popovačku je bolnicu posjetio i Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak. U Popovačkoj neuropsihijatrijskoj bolnici dr. Ivan Barbot i ove godine obilježen Dan Narcisa. To je zapravo jedna društvena i zdravstvena akcija koja je cilj osvješćivanje društva o važnosti prevencije preventivnih pregleda dojke, a isto tako i otkrivanja ranih karcinoma da bi liječenje bilo uspješnije. I naravno, rezultat je smanjenje smrtnosti. Pucović je dodao da bolnica Popovača već 12 godina sudjeluje u nacionalnom programu prevencije karcinoma dojke. U tom periodu smo pregledali više tisuća žena. Naš uređaj na kojem se odvija dijagnostika je moderan uređaj visoke rezolucije sa
sa dobrim dijagnostičkim, zapravo izvrsnim dijagnostičkim mogućnostima. Žene se pozivaju u dobi od 50 do 69 godina na program svake dvije godine. Župan Celjak ovom je prigodom istaknuo da bi trebali izdvojiti vrijeme za preventivne preglede jer su oni itekako važni. Pregledi su iznimno važni kako bi se spriječile one teške posljedice i često imamo vremena za servise automobila, za jednogodišnje servise. Svaki puta kada se nešto automobilu dogodi mi odmah reagiramo, a rijetko imamo vremena za sebe. Makar u teoriji svi znamo da je potrebno ići liječniku, da je potrebno vršiti sistematske preglede, da je potrebno vršiti druge specijalističke preventivne preglede. Župan Celjak i doktor medicine Ivan Pucović ovu su prigodu iskoristili kako bi još jednom pozvali sve žene da se odazivaju na preventivne preglede. Ovim putem potičemo sve žene da dođu na preglede, da se pregledaju, da izvrše pregled mamografom ili ultrazvukom kako bi spriječili rak dojke, odnosno teška oboljenja dojke. Zašto je mamografija tako dobra i zašto je izabrana kao jedan najvažniji faktor u prevenciji? Pa zato što ona otkriva sitne karcinome i do dvije godine prije nego što postanu klinički vidljivi. A kod određenog postotka žena nije dovoljna mamografija, pa se rade i druge pretrage kao što su ultrazvuk dojki, magneti i neke još dodatne pretrage koje uključuju biopsiju i tako dalje. Ravnateljica Popovačke bolnice primarius Marina Kovač istaknula je da žene posumnjaju ili da se nešto događa s njihovim dojkama, kod kuće mogu obaviti onaj prvi samo pregled. Čim primijete neku promjenu, to bi već trebao biti neki signal, posebno ako to sad bude nešto što se neće povući za kratko vrijeme ili nema nekih drugih promjena, da se onda jave svome, naravno, primarnu zdravstvenu zaštitu, svome liječniku, pa da on napravi takav pregled i da naravno ih uputi onda u sve službe gdje bi mogli napraviti daljnju obradu. Treba reći da je rak dojke najčešći zloćudni tumor u žena na svijetu, te da je u Hrvatskoj on vodeći uzrok smrtnosti od raka. Najnovije brojke tako pokazuju da od raka dojke u Hrvatskoj godišnje oboli oko 3000 žena, te da njih više od 800 nažalost umre. Zato sve apele na odazivanje na preventivne preglede treba shvatiti ozbiljno, te se na njih i odazivati. Budući centar gaming industrije u Novskoj, čija bi gradnja trebala započeti ove godine, imat će brojne sadržaje, od fakulteta sa sportskom dvoranom, studentskim domom sa 201 ležajem do inkubatora sa dvoranom za testiranje videoigara sa oko 2500 mjesta. Tu su i brojni drugi sadržaji centra koji će se prostirati na oko 9 hektara zemljišta i imati više od 34.000 četvornih metara prostora. Projekt Centra gaming industrije koji su prije 5 godina počeli realizirati grad Novska i Sisačko-moslavačka županija u završnoj je fazi. Budući centar bit će prvi projekt financiran u Hrvatskoj iz Fonda pravedne tranzicije Europske unije. Ono što mogu reći je da se ovaj projekt bazira na iskustvu i uspjehu poduzetničkog inkubatora Pismo, gdje trenutno imamo preko 80 tvrtki koje rade sa 150 zaposlenih i na temelju toga smo razvili ovaj projekt koji je financiran iz Fonda pravedne tranzicije. Fond pravedne tranzicije je poseban program Europske unije koji se nalazi u sklopu programa integrirani teritorijalni program i centar gaming industrije kreće ove godine u provedbu. Na ostvarenju tog projekta radi se od 2016. Dakle, centar gaming industrije je projekt čiji je nositelj regionalni koordinator, partneri Sisačko-moslavačka županija, grad Novska i razvojna agencija Simora. I projekt je vrijedan više 60,2 miliona eura, od čega veći dio sredstava osiguran putem Fonda pravedne tranzicije. Projekt Centar gaming industrije, dakle, nastavlja se na inkubator Pismo koji trenutno ima dvije zgrade, dok će u centru gaming industrije biti zgrada fakulteta sa maksimalnim kapacitetom od 250 studenata, dakle 50 studenata po godini, zatim studentskim domom sa 201 mjestom, sa svim sportskim sadržajima koji će studentima biti na raspolaganju, znači bazeni, dvorane, sportski tereni, akcelerator sa više od 200 radnih jedinica, dakle prostora za nove tvrtke, s obzirom da u ovom trenutku u Pismu je broj tvrtke raste, tako da je potreban dodatan prostor, i veliki inkubator za testiranje videoigara koji ima 2500 sjedećih mjesta plus sve dodatne
sadržaja. Izgrađena će biti i energana, te će cijeli projekt biti energetski učinkovit i neovisan. Ono što je vrlo bitno napomenuti da je ovo 34 tisuće kvadrata fizičke infrastrukture koje se nalaze na 9 hektara u poduzetničkoj zoni u Novskoj, da su građevinske dozvole ishođene, pravomoćne, da je studija izvedivosti gotova, spremna. Centar će se nalaziti u poduzetničkoj zoni Novska, a kako će dio centra biti i fakultet s petogodišnjim visokoškolskim obrazovanjem, pružaju se mogućnosti daljnjeg razvoja grada Novske kao i Sisačko-moslavačke županije. Održan je već 47. supermaraton od Kaptola do Kaptola, odnosno od Zagrebačkog trga Bana Josipa Jelačića do središta grada Čazme. Pobjeda je pripala Juri Oreheku iz Slovenije, koji je u trku istrčao za nešto više od 4 sata. Tek 4 sata, 1 minutu i 29 sekundi bilo je potrebno Juri Oreheku iz Slovenije da istrči 61 km i 350 metara dug supermaraton od Kaptola do Kaptola. Bilo je zelo dobro, šišmjega pruga, zdaj 40 km napravi, se pa začeli malo trpljenje, količine, ampak na srečo je šlo do cilja, tako da nijem kaj reči, pridem nazaj. Proti koncu je bilo že vroče, sonce in je bilo vroče, in dehidracija pride, in ne pomaga voda, geli ne pomaga več, tako da. Kako komentirate ovu situaciju, ovu organizaciju ove godine? Organizacija je super. Nije bilo težav niti na cesti glede prometa. Vse je bilo lepo označeno, ohlepčevalnice so bile na 5 km, tako kot je treba, tako da nimam pripomb. Inače, supermaraton već tradicionalno organizirao grad Čazma, te tamošnja sportska i turistička zajednica uz pokroviteljstvo Zagrebačke županije. Ono, mi Čazmanci smo već uhodani u organizaciju, jer ovaj maraton se održava po 45. puta i jako nam je drago ovo da organizacijski sve štima, da je nas ipak i vrijeme poslužilo. Pa ono, Čazma se ponosi svojim maratonom i sve ovo što činimo za naš grad u smislu uređenja i privlačenja i ljudi u turističkom smislu u naš grad je evo samo nadopuna i kroz sport, bilo kroz nekakve sadržaje koje nudimo tijekom cijele godine, sve jako dobro. Čestitam svakom ko dođe u Čazmu, svako pa i onaj zadnji je stvari pobjednik utrke. Novčane nagrade osigurane su za prva tri mjesta. A treba reći kako su organizatori ove godine gotovo udvostručili iznose. Prvo mjesto nosi tako nagradu od 500 eura, drugo 400, a treće 300 eura. Slijedi pregled kratkih vijesti. Agencija Standard & Poor's povećala je u petak kreditni rejting gradu Zagrebu sa BB+ na BBB- uz pozitivne izglede zbog poboljšanja likvidnosti koja nastavlja jačati uz solidne proračunske rezultate. Ovom revizijom kreditne ocjene nakon 13 godina rejting agencije uvrstila je grad Zagreb u investicijski razred kreditnih ocjena, u kojem je grad zadnji put bio davne 2011. Agencija navodi da je gradska uprava pod gradonačelnikom Tomislavom Tomaševićem učinila značajne iskorake u smjeru poboljšanja financijskog upravljanja gradom, učinkovitog upravljanja likvidnošću kao i u pogledu transparentnosti poslovanja. Dodatno, agencija istaknula je okončanja praksi kvazi zaduženja, odnosno skrivenih dugova iz prijašnjih vremena, kao važan čimbenik koji između ostalog uticao na podizanje kreditnog rejtinga. Pozitivnim ističu i korištenje EU fondova za poticanje ulaganja i obnovu nakon potresa, ističući povlačenje od oko 200 milijuna eura iz Fonda solidarnosti u svrhu podmirenja troškova obnove infrastrukture. Ponovno povećanje kreditnog rejtinga od strane agencije Standard & Poor's nakon samo pola godine od prethodnog povećanja pokazuje povjerenje agencije u naš rad, rezultate i sposobnost da odgovorno upravljamo gradom, rekao je gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević, komentirajući već treće povećanje rejtinga grada od strane kreditne agencije S&P u posljednjih godinu i pol dana. Zahvaljujući ovakvim financijskim rezultatima, za razliku od brojnih drugih gradova u Hrvatskoj, u gradu Zagrebu u mandatu ove gradske uprave nije došlo do povećanja cijena režija, kao ni porasta cijena javnog prijevoza, dječjih vrtića ili domova za starije. Usto, unatoč negativnim učincima vladine porezne reforme koje je staknula agencija S&P, grad Zagreb ima daleko najveće plaće u Hrvatskoj, uz BDP po glavi stanovnika za 75% veći od nacionalnog prosjeka, istaknuo je gradonačelnik Tomašević. Centar za starije u Grubišnom polju mora biti dovršen do 2026. godine. Raspisan je javni natječaj za građevinske radove, a bit će raspisani natječaj za opremanje kako bi do roka sve bilo završeno. Rečeno je na sastanku čelnika grada Grubišno polje i predstavnika Bjelovarskog područnog ureda Hrvatskog zavoda za zapošljavanje.
U sklopu sastanka razgovaralo se i o zapošljavanju putem mjere Posao Plus, koja bi se odnosila na vodovod, Grubišno polje i komunalac. Tema su bili i javni radovi, koji bi uglavnom bili pripremljeni za zapošljavanje pripadnika romske nacionalne manjine. Prema planu, natječaj za javne radove bit će proveden tijekom svibnja, a početak je predviđen 1. lipnja. Već četvrtu godinu zaredom Autopromet Sisak bit će službeni prijevoznik sisačkih sportaša. O tome su ugovor vrijedan 127.500 eura potpisali predsjednik zajednice sportskih udruga grada Siska i zamjenik gradonačelnice Marko Krička i direktor Autoprometa Sisak Darko Majić. Ugovor pokriva razdoblje od godinu dana, odnosno od ožujka 2025. A klubovima je maksimalno pojednostavljeno ostvarivanje prava na prijevoz. Trebaju samo napisati prijavu prijevoza s podacima kada i gdje putuju te s koliko sportaša, dok je cijela daljna organizacija na zajednici i Autoprometu. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.